Ovo je ulaz u njihov mali raj, u zagrebačkoj Savskoj opatovini, 10 minuta autom od napučenih vrbana, tako blizu, atmosferom tako daleko. Se održavaju besplatni pčelarski tečajevi. Nekoliko stvari koje kroz sami tečaj hrvatski branitelji moraju proći od samog razvoja proljetnog do kraja sezone da vide na koji način se tijekom cijele sezone održavaju te košnice i kako se dođe do tih pčelinjih proizvoda. Ne dođe tako lako. Teorijski dio nastave počinje početkom travnja u prostorijama Gradskog ureda za branitelje, a praksa se održava u ovom pčelinjaku, u kojem je svoj mir našao i Robert Duvančić. Na burzi je bio oko 2 godine, krenuo na pčelarski tečaj, a početkom lipnja su ga i zaposlili na nekoliko mjeseci, pa zaradi i koju kunu. Moje subruzi je jako drago što sam se našao ovdje u toj pčelarskoj priči, jer jednostavno dobiš malo optimizma. Čitava obitelj dobije veliku dozu optimizma. Vidi mene da se bolje osjećam i jednostavno izgleda da bi to moglo postati posao, od toga bi se moglo i živjeti. No do pravog posla i prave zarade ima još puno stepenica. No Robert je već neke savladao, pa mu želimo i predstojeće. A sve ih je već odavno prošao akter s početka priče, Oliver, koji je svoju ljubav za pčelama u suradnji s Gradskim uredom za branitelje prenio na svoje prijatelje i suborce, a od toga i živi. Kaže skromno, ali sretno. Imamo dobrih godina, imamo loših godina, ali pokušavamo kroz te dobre godine, ajmo reći, dovoljno proizvesti da bi mogli zatvoriti tu priču kada je lošija pašna sezona, da bi se nekako uspjeli pokriti. U principu dolazimo do nekakvog prosjeka, nekakve, ajmo reći, ispod prosječne plaće. Može se uz puno volje, puno rada više nego odlaska klasičnog na posao 8 sati. A upravo je to Robertu i ovim ljudima bitno, jer nije laka resocijalizacija branitelja da krenu od nule, nezaposleni se pokrenu u nečem, ustraju i uspiju. No takvu muku ne muče samo branitelji. Korisnici samog pčelinjaka su i određene druge skupine ljudi sa problemima, a korisnici su i djeca, nezbrinute djeca iz domova, bivši ovisnici, bivši zatvorenici, širok spektar ljudi. Ono što su oni izjavili i što mi vidimo po njima, da jako pozitivno to sam rad sa pčelama utječe na njihovo psihofizičko stanje, ugodno se osjećaju, čak dobivaju jednu dozu adrenalina, jednostavno ukratko zavole pčelarstvo. A pčele u ovom urbano-edukativnom pčelinjaku doslovno liječe. Sama ap inhalacija, šta je to? To je udisanje ljekovitog, nazovimo, zraka iz košnice. Poznato je da svi pčelinji proizvodi sadrže dosta tih isparljivih spojeva iz meda, pelud i propolisa. I znanstveno je dokazano da pozitivno utječu na zdravlje osoba koji imaju problema sa dišnim putevima. Putevima ovih branitelja iduće godine mogu i drugi zainteresirani, prvenstveno nezaposleni branitelji, jer se ovaj projekt resornog gradskog ureda pokazao kao pravi pogodak.